Krapinsko-zagorska županija je poznata po tome zapravo da je među prvima, ako ne i prva u Hrvatskoj, uvela energetsku učinkovitost. Prva, ali u jednoj sinergiji sa našom regijom, sa našom agencijom koja je predvodnik edukacije i projekata o obnovljivim izvorima energije, ne samo u Republici Hrvatskoj, nego i malo širje. Dokaz tome što je dr. Julije Domac ponovno izabran za direktora Federane i samo što dokazuje dodatno da u Hrvatskoj postoje ljudi, znanstvenici, stručnjaci koji mogu biti predvodnici pozitivnih promjena ne samo u Republici Hrvatskoj, nego i u čitavoj Europi i da mi možemo pod navodnicima i prodavati znanje, a ne samo sunce i more. Zapravo s čim se krenulo u Krapinsko-zagorskoj županiji su bile ovojnice, odnosno fasade i zamjena stolarije. Danas je to otišlo već vrlo daleko. Koji je trenutni projekt? Model koji smo mi osmislili ovdje u Krapinsko-zagorskoj županiji, naravno opet pod vodstvom Rege, je zapravo preuzeo Fond za zaštitu okoliša i energetske učinkovitosti još dok je bio ministar gospodin Zmajlović. Tako da smo mi se preorijentirali na neke druge projekte, a eto, jedan je preko puta na samom krovu opće bolnice Zabok i bolnice Hrvatskih veterana. To znači, govorimo o energani. Ono što nas interesira, a to je da maksimalno iskoristimo prostor i da koristimo obnovljive izvore energije, jer u posljednjih nekoliko godina čak za nekih 70%, kaže u statistike, da je pala cijena samih uređaja, samog postavljanja, a isto tako je rasla cijena električne energije proizvedena u preko HEP-a. Prema tome, to je velika mogućnost da napravimo uštede, a da štitimo prirodu i okoliš. I to je zapravo velika vrijednost ovog projekta, rekao je dr. Domac. Preko 2200 ljudi djece je prošlo kroz te programe različitih uzrasta i kao što i danas vidimo da su ti oni prvi koji su dignuli zapravo glas i skrenuli pozornost na klimatske promjene i da nedovoljno kao društvo činimo na tom području i da se moramo osvijestiti i da zapravo ugrožavamo planet. Koliko je do sad prošlo učesnika kroz taj program? Da li se vide kakvi rezultati? Mi smo od već nekoliko godina obuhvatili sve dobne kategorije. Dakle, imamo programe i u dječjim vrtićima, i u osnovnim školama, i u srednjim školama. Doslovce tisuće djece su prošli kroz program. Svake godine na kraju organiziramo završno natjecanje za najbolje učenike srednje škole. I vidi se taj jedan napredak, ne toliko u samom znanju, nego i u pristupu. Danas više tema energetske učinkovitosti, obnovljivih izvora energije, klimatskih promjena je nešto što djeca apsolutno dobro prihvaćaju i evo, sve što gledamo po europskim gradovima, kod nas, oni poznati štrajkovi za klimu, pokazatelj su da je tema savršeno pogođena i da se naša djeca tu eto, ravnopravno sudjeluju kao i sva druga djeca po Europi. Koliko ti znači ovakav vid edukacije o energetici? Pa to mi znači mnogo, zato jer će mi pomoći u mojem daljem školovanju. Možda i kad ću upisati fakultet, imat ću bolje znanje, možda ću čak i projektirati sa tim znanjem i nadam se da će buduće generacije isto ići tim putem da se educiraju pomoću Rege i energetskom učinkovitošću.